Svatko ima ciljeve za budućnost, a ušteda novca omogućuje pomicanje današnjih ekonomskih resursa u buduće razdoblje. Nekoliko je strategija štednje. Ulaganje u depozit izlaže ulagatelja mogućem riziku od postupnog gubitka vrijednosti ušteđevine uslijed inflacije. Ulaganje u financijske instrumente, s druge strane, može pružiti klijentu priliku za prinos tijekom određenog razdoblja, ali s time su povezani i određeni rizici. Omjer rizika i prinosa drugačiji je za svaki financijski instrument. Općenito vrijedi pravilo da se uz povećani rizik povećava i očekivani potencijalni prinos. Da biste optimalno upravljali rizikom, poželjno je pronaći rješenje koje je u skladu s vremenskim horizontom vašeg cilja i vašim financijskim profilom. Kratkoročni cilj može podnijeti ulaganje s nižom razinom rizika. Dugoročni cilj može podnijeti veću razinu rizika za veći potencijalni prinos. Ulaganje u financijske instrumente može omogućiti da se s vremenom postigne viši prinos, ali zahtjeva pažljivo upravljanje rizikom. Važno je odabrati pravu kombinaciju proizvoda u skladu s vremenskim horizontom, ciljevima i sklonosti riziku.